Pozdrav ekipa, evo kao što vidite ovaj video o sasvim nečem drugom. Nalazimo se na rijeci Rajni u Njemačkoj. Trenutno smo došli ovdje sa našim minijem, popakovali smo se i kao što već možete skužiti idemo na pecanje. Imamo krevet, imamo 4 štapa, imamo šator, torbe, one torbe, svakake torbe, naprijed, nazad, svagdje, negdje, imamo svega. Dakle, ekipa, uskoro vadimo sve ovo van i bacamo se na ribiči. Stay tuned i uskoro više informacija o tome gdje se nalazimo, kako smo dobili uopće dozvolu za pecanje i koliko godina mi već zapravo pecamo u Njemačkoj. Peace. Padaj kišo, padaj kišo. Dakle, sada povadimo ove stvari iz minija, aj kako se glance kad je majstor ispolirao. Da povadimo sve ove stvari. Evo nas, raširili smo šator, zabacili smo štapove, pripremili smo, već nam se malo i kišica oprala, kao što vidite ovdje već na šatoru imamo neke male sitne kapljice. Izvadili smo jednu malu mrenicu, slika. Mjesto gdje ćemo pecat je tu, ovdje ćemo ovak staviti šator, to ćete vidjeti još ubrzo. Sad rastovaramo ovdje opremu, razmišljam možda da li ćemo oba dva baciti lijevo, ćemo jedan baciti lijevo, jedan desno, pošto imamo tu dva mjesta. Trenutno još vadimo stvari za auta, tako da čujemo se. Dobro smo čak i prošli, zabacili smo, nije prošlo 10 minuta, marenica. Evo s prednje strane kako izgleda naš šatorčić. Tu stoje naravno već dva šaranska štapa, full pripremljena za večeras. Samo se trebaju zabaciti, zamijeniti ovi naši trenutni fideri. Preko dana pecamo na fidera, ovdje na Rajni trenutno. Naravno na večer bacamo naše šaranske štapove. Na šta ćemo ići, ili na kukuruz, ili ćemo ići možda na Tiger. Ovo je trenutno gdje se nalazimo. Imamo ovdje, pojeli smo se 2 stolice, ako u slučaju dođe neko društvo, a doće vjerovatno, jel, kad si na pecanju uvijek dođe ti neko, donese six pack i onda se napiješ, ja ni kriv dužan. Nadamo se da će biti neki veliki šargo, jer mi idemo samo na šarga. A ove ostale sitne bijele ribice, ovo je to, jebi ga. Padaj kišo, padaj kišo, narašće mi šaran, padaj kišo, padaj kišo. Rajna Ruc. Taj se gospodine. Jesmo uređeni. A vidio. Evo nas ekipa, napuštamo mjesto na kojem smo bili, ulovili smo kao što ste vidjeli mrcinu. Nisam se javljao sinoć kad smo imali tih par grizova jer nažalost nisam bio u stanju uzimati mobitel, vani je kiša padala non stop, dakle ljudi padala je kiša kroz cijelu noć, prala nas je kiša baš žešće. Grmljavina nas je oprala su nas sve vremenske neprilike koje su mogle biti osim snijega. Na Rajni da je teško pecat, je jako teško je pet. U jednom noćenju sa petka na subotu uhvatili smo dakle 3 male mrenice, uhvatili smo jednog ogromnog šarana, mrcinu jednu s kojom sam se borio jedno 20-ak minuta. Nažalost, otpale su nam 4 ribe iz ne znam ni ja sam kojeg razloga. Sad preko dana smo imali isto par poteza, ali su sve bile male, tako da ništa od ovakvih velikih mrcina. Voda koja ima struju ogromnu i morate minimalno bacati 120 grama, 127 ovisi. Dakle, na Rajni se ne peca sad 100 metara, idem bacat senk, peca se prvih 20-25 metara, maks, znači 30 metara, ovisi sve o dubini područja, naravno Rajne, ali većinom ja gdje pecam je 20-25 metara. Puno vas vjerojatno zanima kako sam došao uopće do dozvole ovdje u Njemačku. Došao sam preko Švicarsku, položio sam u Švicarsku, preveo sam dozvolu samo na Njemačku i to je to, sad imam i Švicarsku i Njemačku dozvolu. Doslovno ovdje što ste vidjeli taj dio Rajne koji sam vam pokazao, taj desni dio, ajmo reći gdje sam ja bio njemački, preko puta je bio već švicarski dio. Znači što se tiče same dozvole u Njemačku košta oko 300 do 350 eura, ovisi koji Ferrari i sve. To je bilo prije nekih još 7 godina. Ovaj način produživanja dozvola ovdje u Njemačkoj ima se na 5 godina ili na 10 godina. Nema, nažalost, više ne može se za trajno uzeti. To košta 10 godina 126 eura, a 5 godina košta
oko 80. Što se tiče same pokrajine, znači tu di sam ja, Baden-Württemberg, mora se uzimati striktno od područja do područja, znači od lovnog broja, tipa ja pecam od lovnog broja 11 do lovnog broja 19, dakle mora se uzimati posebno dozvole još i zato što je njemački zakon takav i jednostavno se mora uzimati, dakle još dodatnih 80 eura da bi se uopće moglo pecati. Tipa da se ja sad preselim u Stuttgart ili da odem, ne znam, nebitno u neki grad kroz koji teče Rajna i odlučim se tamo pecati, dakle ja moram uzimati striktno po lovnom broju, dakle za to područje koje je propisano. I onda naravno još 80 eura moram dati za godinu dana. I onda svakih godinu dana se daje 80 eura za lovno područje i onda prilikom isteka dozvole, glavne dozvole, znači ribičke dozvole, svakih 10 godina se produžuje. Nema nikakvih ispita, nema ništa, nego sam se dođe, udari štambilj, potpis i dozvola se produži na idućih 10 godina, 126 eura. Ispit koji je bio naravno na pecanju, imali smo 50 pitanja, mogla se skinuti aplikacija sa App Store, trgovine Play ili nebitno dakle skine se aplikacija, ima se 50 pitanja, 30 bude u testu, na 23 se mora točno odgovoriti za prolaz testa. Eto, jednostavno je i kratko, nadam se.